Kontejner do kontejnera i teretni brod bili su originalna scenografija za prisegu na vječnu ljubav. Tako je prije nekoliko dana iz riječkog terminala Brajdica na redovnu rutu isplovio teretni brod, ali sa svatovima. Čini li vam se odokada teretni brod sa 1200 kontejnera ubija svaku romantiku, uvjerit ćemo vas da je sva nježnost zapravo u oku promatrača. To je oko kostrenskog časnika koji je sa svojom odabranicom odlučio na otvorenome moru uploviti u bračnu luku. Na brodu je i onako kao doma, a i kapetan mu je stari školski kolega. Znamo se već od 4. razreda osnovne škole. Posle on išao drugim putem, ja svojim, ali u Bakru smo se opet ista generacija bili. Ona je već 3. brod zajedno i tako je bila čakula uz večeru, bla bla bla. I tako se zapovjednik iznenada našao i u ulozi matičara. To je zaista jedan neobičan događaj. Možda na putničkim brodovima je to učestalije, ali na trgovačkima zaista je to specifikum. Ženitba na Cape Falsteru pod zastavom je Republike Marshall Island. Prema njihovom pomorskom zakonu ceremonija vjenčanja mora biti na otvorenome moru. Pošto smo mi sad ipak u riječkom akvatoriju, ja sam napravio jedan ustupak i mi ćemo napraviti da ne remetimo romantiku, sam čin vjenčanja ovdje, a potpis dokumenata će biti negdje u Mediteranu. Vjerujem da ću ga morati zamijeniti prvu bračnu noć, ipak ovoga, možda će imati neke dužnosti sa mladom, tako da ću ja biti na mostu. Nakon toga mladoženja se vraća na dužnost drugog časnika, a supruga će uživati u dvotjednom putovanju. Venecija, Ancona, Turska, Egipat. Očevi mladadaca osobito su ponosni, u obitelji sve sami pomorci. Još od prata Nonića i s jedne i s druge strane, inače sam ja iz Kostrene. Kao što znate, Kostrena je poznata po pomorcima. A sad najljepše želje. Da se vole i poštuju i da budu strpljivi, baš tako. Šta je sad s onom pričom, žena na brodu? A, pa nećemo to. Žena na brodu, za sada vole da je žena na brodu, neka bude sve veselo i uspješno. Nećemo više o tome. Žena, možda je to prošlo, kako bi rekli, prošlo slučajno vrijeme. Strojari broda dali su si truda i napravili mladencima verice od nehrđajućeg čelika. Sve ostalo u njihovim je rukama. Lako s njim, on je tako dobar da to uopće ne treba strpljenja. Sve klizi ko beba iz toga. A ona? Ma super. Mi smo to sve rešili već davno. Kao što sam rekao, bili smo dugogodišnji prijatelji, tako da već po glasu znamo jedan drugoga. Sve se zna? Ma sve se zna, da. To je to, ne, recept je samo puno ljubavi i strpljenja i poštovanja. I to je to. I to je to. Ma nekim bračne vode budu bonaca.